Ugovore o sufinanciranju programa vodoopskrbe i odvodnje na području Gorskog kotara dobilo je 7 jedinica lokalne samouprave. Drugi je to švicarski doprinos, težak 23 milijuna švicarskih franaka, kojima će se sufinancirati izgradnja pročišćivača otpadnih voda, novih 24 km javne vodoopskrbe i 20 km javne odvodnje. Prvom švicarskom donacijom do prošle godine izgrađena su 2 pročišćivača otpadnih voda, veći dio vodoopskrbnih cjevovoda i sustava javne odvodnje na području Gorskog kotara. Donacijama ukupne vrijednosti više od 50 milijuna švicarskih franaka do 2029. godine. Većina stanovništva Gorskog kotara imat će pitku vodu i kanalizaciju. Iznosi 6 milijuna eura, dakle radimo transportni vodovod prema 4 mjesna odbora. Mi imamo jedno izvorište Ribnjak na koji je spojeno ukupno 85% stanovništva grada Vrbovskog. 3,5 milijuna eura za izgradnju pročistača otpadnih voda za naselje Tršće i kompletna rekonstrukcija cjevovoda Gag-Lazi, o čemu građani jako dobro znaju. Tako da onaj dio građana koji nisu imali pitku vodu nakon ovog projekta konačno ćemo zakoračiti u 21. stoljeće. 7 općina i gradova iz područja Gorskog kotara imati će priliku svoju odvodnju i dovodnju vode unaprijediti, uvesti zelene i digitalne tehnologije i samim time ispriječiti onu vodu koja u tom procesu u konačnici i iscuri, a imamo i priliku educirati sve one ljude u sustavu